Dakle, Ustavni sud danas je objavio odluku kojom je utvrdio da Zakon o udomiteljstvu u dijelu kojem su prešućeni istospolne parovi proizvodi generalne diskriminacijske učinke prema toj društvenoj skupini, dakle osoba koje žive u životnim i neformalnim životnim partnerstvima. Ustavni sud zaključio je da nije potrebno ukidati odredbe zakona koje kaže da bračni drugovi mogu biti udomitelji, jer bi na taj način napravio štetu samim korisnicima izvlaštenja ovih udomiteljstva i u biti jedan koristan zakon zapravo doveo u pitanje njegovu primjenu. Međutim, Ustavni sud je naredio sudovima i upravnim tijelima da u primjeni zakona izravno primjenjuju Ustav, međunarodne ugovore, druge izvore prava, odluku Ustavnog suda i u rješavanju pojedinačnih slučajeva ne smiju diskriminirati osobe istospolne orijentacije, odnosno moraju im omogućiti da pod jednakim uvjetima kao i svi drugi građani bude im dostupna ta usluga udomiteljstva, odnosno biti udomitelj. To je ukratko ono